Jedna o tome kad se stare konjine motaju oko tineđerki. Uz pomoć mladog tijela i svile svoje kože, otkrila je da se u muškom svijetu puno toga može. Neki sumnjivi glumčići oko nje oblječu, ganjaju svoju predzadnju sreću. Imala je neke sasvim pristojne snove koje je život nabio na okrutne kljove. Sad ostalo je samo da uvjeri neke neuke druge da vlak njenih želja i dalje slobodno juri pruge. Nije da ona za to baš toliko mari, neke više svjetove voli u stvari, ali vidi da od njih neke društvene koristi nema, pa se nevješto i dirljivo prepušta struji sistema. Zato raste u onome od čije se gluposti skanjuje, s ljudima je još tu samo da ih obmanjuje. Kad drugi joj povjeruju da i dalje u ciljanom uspjeva, lakše joj bi ljekovita grmljavina u duši joj sjeva. Ako je njena laž slušačima istina koja vrijedi, onda je za nju tu prihvatljivost posrijedi. I ne samo to, vjerovat će uskoro i sama sebi kad nasluša se naručenih laži, takako i ne bi. Nesigurno i preplašenoj muška joj pažnja godi, ali dok plesat možeš pleši, znam, na to se sve svodi. Ti koristiš svoje tineđersko vrijeme, upuštaš se u sve bez dileme, odaješ se na kraju večeri nekom lako dohvatljivom voću da prikriješ od sebe da si sama, da prevariš samoću. Kraljica putanosti koja voli kad komplimente sluša, ma svi bi rekli sve, samo da nam muškost kuša. Bila je od onih kraj kojih se ili cvjeta ili trune, zmija od formata što otrovu smješak pljune. Svjesno ili nesvjesno nije ni bitno, svi igramo na krupno kad ne moramo na sitno. Uspomena na nju ko nevidljiv me špijun prati, evo ti nje, kad su za sreću bili namijenjeni sati. Čim nekog novog iz blizine moje uvreba, plima mog ludila diže se do neba. Da nije vrijedna, ko što mislim, najbolji prijatelj mi kaže, al što ja mogu, kao i njoj i meni su moje iluzije draže. Ne pitam je zašto s tobom više pričat neću, ne želim ti lagat da ti želim sreću.